Hrvatske glazbene zvijezde zapalile su Frankfurt na Hrvatskoj noći, koncertu godine među Hrvatima u Njemačkoj, koju je organizirala poznata agencija Rokaro Numen iz Neusa, okupili 80.000 posjetitelja. Došli su čuti, vidjeti i uživati u glazbi Prljavog kazališta, Jelene Rozge, Tonija Cetinskog, Mate Bulića, Zlatka Pejakovića i drugih zvijezda i zvijezdica, koje su ove večeri nastupili na bini impozantne njemačke dvorane u Velegradu na Majni. Atmosfera je bila paklena i nabrijana do daske. Hrvatsku noć otvorio je iskusni glazbeni lisac Zlatko Pejaković, posjetivši publiku na svoje nezaboravne hitove. Meni je jako drago što sam otvorio Hrvatsku noć i da se to tako zove. Konačno se neko sjetio da napravi nešto i neka to, daj Bože da to postane neka tradicija i da jednostavno ljudi znaju da se nekog datuma trebaju okupiti. Kad sam znao ko je organizator, onda se stvarno nisam začudio, jer znam da samo se on može usuditi to uraditi, jer ovo je recimo po prvi put da je neko ozbiljno nešto uradio još od rata pa na ovamo. Prljavci su ove večeri bili među zaslužnijima za odličan štimul. Mladen Bodalec i Jasenko Houra nisu se štedjeli. Redali su svoje hitove Moj dom je Hrvatska, Mi pjevamo i druge uspješnice. Pa super, dobar je to program i dobro da se tako dogodi takva jedna lijepa noć. Tu su sve vrsni izvođači, ljudi koji imaju i svojim nastupima svo ovo vrijeme dokazuju da su na vrhu estrade u Hrvatskoj. Eto, ja mogu samo pohvale i velim puno gostovanja, imamo velikih ovakvih koncerata i naravno da je ovo jedan u lijepom nizu sjećanja će ostati. Jasenko je na kraju nastupa sa bine iznesen na rukama vjernih obožavatelja. Bila je to prava pravcata euforija oduševljenja publike nastupom Prljavog kazališta. Stvarno lijepo večer, drago mi je da smo imali čast biti gosti. Stvarno je bilo sve, ja mislim, na nivou i da smo mi sve dali od sebe koliko smo mogli. Evo, vidjeli smo večeras, popularni ste i u srcu Evropske unije. Pa dobro, to je ono sad već je nekako i lakše. A kad se na sceni pojavio Toni Cetinski, bilo je to pravo još jedno dolijevanje ulja na vatru. I dok je kao iz rukava tresao svoje popularne pjesmice, lijepa dama iz publike došla ga je na binu zamoliti za ples. Bila je to publici dopadljiva kombinacija pjesme i plesa poznatog pjevača koji je ovoj večeri iskazao svoj raskošni glazbeni talent. Bila je prava atmosfera. Na bini ste zaplesali večeras? Čak. A volim ja zaplesat. Da. Bio valcer ili? Nije bio valcer. Bio je neki dokorak, da. A ludnica živa? Ne, odlično je bilo. Sad bez šale, u dijaspori je uvijek malo drugačije i osjeća se ta mlada publika da je željna i promjena nekakvih muzičkih, da nije uvijek isto. Ne. Šta imate u planu za naredni period? Po sljedećih 15 godina imamo u planu još se baviti glazbom, pa onda ću vidjeti, možda pređemo na nešto drugo. Manekene?
manekene teško. Nekad sam bio mlad, zgodan, visok, imao sam plave oči, trbušnjake, bijele zube, sve, ali sad je to sve otišlo. A prave poslastice i na frankfurtskom koncertu godine došle su na kraju. Predstavljajući publici Jelenu Rozgu, voditelj Hrvatske noći Fra Marinko Vukman, bez dlake na jeziku, najavio je pravu medijsku poslasticu. Da je već 2 godine sretno zaljubljena i da je obećala i da je odlučila da će se dogodne udati. Najavu najpoznatijeg hrvatskog franjevca u Njemačkoj, Lipa Jele, nakon nezaboravnog nastupa na iznenađenje novinara, nije htjela konkretnije komentirati. Fra Marinko. A u frankfurtskom nastupu kaže sve najbolje. Pa bilo je stvarno super, hvala stvarno svima koji su došli, bilo je... Ćao, imaš lipu majicu? Iz Zagreba. Ravno za koncert Jelenin u Frankfurtu iz Zagreba sam išla po majicu. Pa evo, koliko? 1000 kilometara? 1100 iz Kelna do Zagreba i nazad, samo zbog Jelene smo se vratili danas. Šta reći, evo, sve ste vidjeli, ovo je nešto prekrasno. Evo, kad me neko pita zašto radimo ovaj posao, zbog ovakvih ljudi koji su stvarno spremni doći na ne znam koliko putovat kilometara da bi došli na moj koncert. To je nešto, to je najveći poklon koji ja mogu dobiti. A Lijepu Jelu obožavatelji i novinari cijelu noć nisu ostavljali na miru. Među posljednjima na užarenu binu frankfurtske Fraport arene stigao je kralj dijaspore Mate Bulić. Zapjevao je iz sve glasa, okupivši prijatelje i svoje vjerne obožavatelje. Po meni to je jedna dobra priča, ne samo za Hrvate koji žive u dijaspori, nego kompletno jedno događanje da se ljudi okupljaju, da se malo druže, da se vide nekima koji se večeras nisu vidjeli po 10 godina i tu se našli. Prema tome to je u svakom slučaju jedna prigoda koju treba podržavati i pozdraviti i po meni ostaviti to da bude tradicija. Mladi, a i oni stariji koji su na Hrvatsku noć stigli iz mnogih njemačkih udaljenih gradova, pa čak i Švedske, bili su više nego oduševljeni hrvatskim glazbenim zvijezdama. A publika o dojmovima i tko je bio najbolji na Hrvatskoj noći u Frankfurtu kaže: Rozga! Sigurno kada čovjek vidi ovakvu mladost na jednom okupu, onda možemo se pridružiti Mati Buliću što je rekao neka vide da nas ima. O uspješnoj Hrvatskoj noći u srcu Njemačke još dugo će se pričati. Pohvale zato svakako zaslužuje agencija Rokaro Numen iz Neussa i njezin poznati menadžer Robert Martinović. U ime agencije, publici, hrvatskim zvijezdama i medijima zahvalila se Karolina Martinović-Klusmajer. Iako smo daleko, iako smo već dugo vani, puno nas ima i partnere njemačke, austrijske, australske, engleske, ali da ipak imamo još uvijek u sebi ono duše Hrvatske što nas veže sa poezijom, pjesmom i muzikom što je uvijek van svih granica i to će ostati u nama i bez obzira da nas ima sada više vani nego unutra, tu smo. Sve 1A.